Marko Janjušević i Janjuš je provalio da su mu Irma Sejranić i Djoljela Kralj ukrali ulje. I dok je tražio ulje, oni su više puta govorili da nije kod njih, dok Janjuš nije provalio gdje ga kriju. Nakon toga krenuo je da psuje po beloj kući. Kaže mi, majka, nemoj da psuješ tamo, budi kulturan. Pa kako, da da budem takav kada bagra krade. I ja još pitam gdje mi je ulje, a ona sakrila između nogu i čuti. Ja ne mogu da vjerujem koja bagra, i li ti sve, vi kao i Janjuš kroz kuću. Komentarišite šta vi mislite, da li je ovo u redu što su Irma i Đole uradili prema Janjušu ili ne. Komentarišite i bacite subscribe. Pozdrav!